Mi ovo pričamo u ovih mjesec dana, negdje oko 8000 ljudi, što je lako provjerljivo, je ostalo bez posla. Nekoliko tisuća ljudi je otišlo iz Hrvatske i nekoliko tisuća je novo blokiranih. Ovo djelomično stoji, sudjelovao sam u ozbiljnim pregovorima, otvarale su se stvari, pogotovo u obrazovanju, tako da bih uzeo malo sa rezervom. Međutim, htio bih ovdje samo izreći jednu stvar. Citirat ću gospodina Martinovića. Brod ide u krivom smjeru, završen citat. Dakle, 2/3 građana i građanki Republike Hrvatske je izreklo da teži reformama. To su te 2/3 koje smatraju da brod ide u krivom smjeru i to valja podvući ovdje u ovom dijelu reformskom. Htio bih podsjetiti i na onaj dio koji može biti zbunjujući za Most, da od jedne antireformske vlade Zorana Milanovića odjednom se sve prihvatilo. Postavlja se pitanje zašto. Da li je tada oblik vlasti bitniji od služenja Hrvatskoj? Ja to javno ovdje postavljam pitanje, pa neka svi razmisle. Gospodine Hrelja.